Dakle, već drugi dan provodimo intenzivno kriminalističko istraživanje nad jednom maloljetnom osobom koja ima prebivalište na području županije Brodsko-posavske, a zbog sumnje da je počinila kazneno djelo oštećenje računalnih podataka i zlouporaba naprava na štetu trgovačkog društva A1 Hrvatska. Zbog toga što se radi o maloljetnoj osobi, nećemo više izlaziti sa detaljima kriminalističkog istraživanja zbog zaštite interesa maloljetne osobe i molim vas također da poštujete privatnost maloljetnog osumnjičenika. Bez obzira što se radi o maloljetnoj osobi, već u ovom trenutku mogu potvrditi da postoji dovoljno dokaza koji ukazuju na osnovanu sumnju da bi se radilo upravo o počinitelju tog kaznenog djela, te će u kasnijim danima, nakon što kriminalističko istraživanje bude dovršeno, biti podnesena i odgovarajuća kaznena prijava državnom odvjetniku za mladež. U vezu sa izvršenjem ovog kaznenog djela, u svojstvu pomagača, dovodi se još jedna osoba koja nije iz Republike Hrvatske, te je u ovom trenutku u tijeku utvrđivanja identiteta te osobe. Obzirom da je riječ o maloljetnoj osobi, rekli ste da ide kaznena prijava, kakve sankcije u budućnosti on može očekivati? Što se sankcija tiče, kod maloljetnih osoba naglasak na sankcijama nije, već na tome da samim otkrivanjem zapravo preveniramo nekakva buduća kaznena djela iste osobe. Što se tiče počinjenih kaznenih djela, zaprečene kazne su 3 ili 5 godina zatvora. Kažem, nije naglasak na zatvaranju maloljetnih osoba, već na tome da se tako što više ne dešava. Roditelji? Odgovornost je maloljetne osobe, ne roditelja. Dakle, svaka osoba u Hrvatskoj starija od 14 godina sama odgovara za svoje postupke. Se može govoriti o nekakvoj šteti i da li je ta druga osoba na kojoj se sumnja, da li je ona s područja Hrvatske ili nekad uđenja? Rekao sam da se radi osobi iz inozemstva, ne iz Hrvatske. Koliko trebaju biti zabrinuti korisnici A1, kakve su posljedice? Već je nekoliko puta, čini mi se, i navedeno trgovačko društvo komuniciralo prema javnosti da se radi o takvom setu podataka koji vjerovatno neće dovesti do toga da ti podaci budu zloupotrebljeni. Tako da policija ni do sada nije zaprimila nikakvu dojavu ili prijavu bilo kojeg korisnika navedene telekom kompanije iz kojih bi proizašlo da bi podaci bili na bilo koji način zloupotrebljeni, odnosno da bi nastupila nekakva konkretna šteta za osobe čiji su podaci iscurili u javnost. U međuvremenu se dogodio još jedan hakerski napad na računala Osječkog fakulteta. Možete li možda komentirati nešto taj slučaj da nisu slučajno u vezi? Da, u vezi gotovo sigurno da nisu. Nažalost, ne mogu jer nisam upoznan sa detaljima. Naime, kriminalističko istraživanje provodi policija u Osječku. I evo, možda još jedno pitanje koje ne znam zapravo da li je obuhvaćeno kriminalističkim istraživanjem, ali evo, svi se zapravo pitaju je li ova maloljetna osoba toliko genijalna da je uspjela provaliti ovaj sustav ili sustav nije dobar? Gledajte, nijedan sustav nije savršen. Imali ste slučajeva i proboja sustava primjerice u nasilju u Sjedinjenim Državama. I zapravo svaki takav hakerski napad je prilika za oštećeno trgovačko društvo od druge kompanije zapravo da unaprijede svoje sustave zaštite.